onda mi takvi saveznici ne trebaju. Svi zastupnici parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, svi, i Hrvati, i Bošnjaci, i Srbi, su glasali i tražili od Europskog vijeća da njihovoj državi Bosni i Hercegovini da status kandidata. Svi Srbi. Šta su sa Srbi, secesionisti ili zapadni vazali? Svi do zadnje. I sad ćeš ti dati sankcije, ne znam, nekom Dodiku ili njegovim ljudima, a to se događa, koji su tražili od Europske unije da im da status kandidata za Europsku uniju, ne za Šangajsku inicijativu, ili za Centralno-Azijski savez, ili za organizaciju Istanbulske konferencije, nego za Europsku uniju. I tu hrvatska vlada, Plenković prije svega, zato jer se, citiram, ne jednu osobu prepao, čega se prepao, to niko ne zna, jer opasnosti nema. Dakle, što sam rekao prije dva dana u Briselu? Sada je sva odgovornost na hrvatskim saborskim zastupnicima. Oni mogu sve. Sve. Ako im je to sporedna stvar, jasno je, ništa od toga. Dakle, predsjednik vlade nije htio niti sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost, izbjegava ga mjesec i pol dana. On bi da se sastajemo po važnijim pitanjima, recimo, ne znam, koliko ruska vojska ispali u Donbasu dnevno. To je važno, ali ovo je puno važno. On je taj sastanak izignorirao. Dakle, ja idem u Brisel sa kakvim stavom? Sa svojim stavom. Moj stav je isti. Dakle, učinio bih sve, osim oružanog napada, da se Hrvatima u Bosni i Hercegovini pomogne, upravo onako kako je bez ikakvog dogovora i razgovora sa mnom, zaključila je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, s čim prvacima se Plenković prigodno i ovisno o okolnostima i ruži vjetrova voli naslikavati. Ali onda kad mu ne odgovara, ono što kažu, skrivo je kod Dalmatina svoju kćer. Kažete da nije bilo glasanja, jeste li onda u tom govoru u kojem ste imali priliku to reći mogli biti žešći i jeste li se poigravali sa osjećajima BiH kao što to u krajnjoj liniji neki iz Mosta govore? Iz Mosta? Ko govori iz Mosta? Dobro, gledajte, ja sam ne očekivao više. Jeste li mogli biti žešći? Njezin muž, ne, to je interesantno. Žešći, da ste kao. Žestok je u krajnjoj liniji ovdje. Ja sam mogao šta, raspaliti kanđijom po avuli. Kako mislite žešći? Platiti Finsku i Švedsku, to nikad ne radim. Dakle, ovi ste tražili pozornost, da bi se sluša, niste dovodili u pitanje. Da, taj ulazak je još, dakle, do tog ulaska treba odraditi neke stvari, ovo je načelan politički stav. Znači, ko ste promijenili stav onda? Bože, dragi. Vi slušate šta vam govorim. Mislim, vidio sam da je, dakle, moj stav je da bih učinio sve da se promijeni izborni zakon u Bosni i Hercegovini. Jeste li to dostigli u Madridu? Ne, ne mogu, to je nemoguće. Pustite samo kratko. Dakle, ljudi pričaju o stvarima koje ne razumiju, ne čitaju. Šta jesam rekao? Jeste li od početka onda pucali iz prazne puške? Prijetili ste se odlaskom u Madrid? Ajde, gledajte, ovo čekaju me domaćin. Ovo može trajati dva sata ako treba. Koliko sam puta prije odlaska u Madrid rekao da moje mogućnosti i ovlasti prestaju u jednom trenutku i da ja ne mogu spriječiti da netko u ime Hrvatske taj pristupni ugovor potpiše. Ja to ne mogu spriječiti. Nema šanse da to spriječim. Nema političkog pravnog instrumenta, sile. Dakle, sve će na kraju doći u Sabor i Sabor će o tome odlučivati. Moja poruka je opet, nemojte to napraviti prije nego što Hrvatska dobije koncesiju. Kako se to drugčije kaže? Šta sam treba napraviti u Briselu? Imate li prijedlog? Slušam, koji je prijedlog onih koji kažu da sam se poigravao nečim osjećajima, ljudi koji nemaju trunke emocije u politici i životu i sve radi za karijeru? Šta sam trebao reći? Kako bi stav bio ispravan u Briselu? Recimo, imaš 3 minute na Sjevernoatlantskom vijeću, ja si uzmem 10, jer me ne zanima što su to 3 minute, hoću govoriti 10 minuta, nećeš mi uzeti riječ, i kažem ono što sam odlučio reći. Što sam još trebao reći? Slušaj. Što sam još trebao reći? Ovo je pitanje, dakle, pitate me, ja moram odgovoriti protu pitanju. Što je to trebalo napraviti u Briselu? Pardon, u Madridu, u Briselu. Što je to trebalo? Imali ste priliku razgovarati s nekim državnicima, tamo su bili... S desetak sam razgovarao. Evo, primjerice, jeste li možda razgovarali sa Joe Bidenom? Ne, s Joe Bidenom nisam razgovarao, to je američki predsjednik, znate. Njemu se možete onako štreberski, lopovski uvaliti u kadar i glumiti da s njim pričate, u principu on njega odvuku za pola minuta i onda ako vas je uhvatila kamera, uhvatila vas je, to znate već, dakle, nikakav Joe Biden. Čovjek ima 80 godina i čudo je da tamo sjedi cijeli dan. Ali postoje neki drugi državnici koji su
prije svega evropski, jer ovo nije tema koju će uređivati Amerika. Garantiram da neće. I ne treba, ovo se Amerike ne tiče. Vrijeme je da se maknu iz Bosne i Hercegovine. Evropa? Da. E sad vi meni recite što sam ja uz aktivnu, dakle sadističku opstrukciju hrvatske vlade, ono, koja se svodi na nekakvo seljačko naslađivanje, što sam ja tamo trebao učiniti i što bi bilo ispravno da sam učinio, a da Selak Raspudić bude zadovoljan. Recite, šta je rekla, što sam ja trebao učiniti? Pitala je gdje ste sada frajeru, to je rekla. To je rekla? Da. Što to neki kolegi na filozofskom faksu? Kako je uopće to? Šta je to? Recite, ali neko drugi nešto o tome govori? Neko ko se u to razumije, ona pojma je na to. Netko rekao što je trebalo napraviti, što se očekivalo? Incident? Šaketanje, što? Ovamo neke